Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. U studiju večeras pozdravljamo predsjednika Savjeta za branitelje grada Vukovara, gospodina Tomislava Josića. Gospodine Josiću, dobra vam večer. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima. S nama je i gospodin Krešimir Miletić, maloljetni dragovoljac Domovinskog rata. Gospodine Miletiću, mogao sam vas i drugčije predstaviti, ali ovo mi je nekako najljepše. Dobra večer i vama. Dobro večer vama i svim gledateljima. Gospodin Tomislav Josić, osim što je predsjednik Savjeta za branitelje grada Vukovara, bio je i suborac i prijatelj Tomislava Merčepa. Krešimir Miletić, kao maloljetni dragovoljac Domovinskog rata, došao je na prijevaru, lagao je godine, u Gospić i bio je pod komandom Tomislava Merčepa na Gospićkom ratištu. Danas su se na zagrebačkom Mirogoju stotine i stotine, neki kažu između tisuće i dvije Hrvatica i Hrvata, oprostili od Tomislava Merčepa. Nijedna druga televizijska kamera, osim kamera Z1 televizije i Bujice, tamo nije bilo. Radi objektivnog izvještavanja javnosti, naravno da ćemo mi bez cenzure pustiti večeras čak nekoliko priloga, a imamo i nekoliko ekskluzivnih izjava. Pogledajte. Više od 1000 Hrvatice i Hrvata danas se na zagrebačkom Mirogoju oprostilo od Tomislava Merčepa, organizatora obrane Vukovara i ratnog zapovjednika posebnih postrojbi MUP-a i Zbora narodne garde. Došli smo kao obitelj, kao rođaci, kao prijatelji, kao vjernici, kao ljudi. Reći jedno veliko hvala za sve ono dobro, za sve ono lijepo, za sve ono plemenito, što je u svome životu živio i činio. Uz udovicu Marinu bili su sinovi Krešimir i Domagoj, kći Tena, unuka Magdalena, te brojna rodbina, suborci i prijatelji pokojnoga Tome. Narod mu je vjerovao, stali smo iza njega, rezultati se vide. Stvorena je Republika Hrvatska i daj Bože da smo mi imali hrvatskih generala, da su imali toliko uspjeha u Domovinskom ratu kako je on. Tomislav Merčep tijekom Domovinskog rata prošao je bojište od Vukovara preko Pakraca i Lipika sve do Gospića. Organizirao obranu grada Vukovara kad smo najmanje imali, a ljudi su išli za njega i jedino njemu vjerovali, a kraj njega je bio naš pokojni Blago Zadro. On je 1991. godine sa ono malo oružja i malo ljudi svojim srcem i hrabrosti vratio i zauzeo položaje izgubljene kod Pakraca. Zna se kako je Gospić prošao i da bi bio pao i da on nije sa svojim dečkima došao i da ga nije vratio naše ruke. Bio je i ratni vojni invalid, no bez obzira na sve navedeno, s ovoga svijeta nije ispraćen uz vojne počasti. Naša Republika Hrvatska sluša Europu i po tom nekakvim svojim zakonima su tako i postupili. A mi, prijatelji od Tomislav Merčepa, mi smo postupili po onim zakonima kako nas je on učio i kako nas je vodio. Redakcija Bujice u posjedu je dokumenta Ministarstva obrane, koje je odbilo zahtjev Zagrebačkog ureda za branitelje da se Tomislavu Merčepu oda vojna počast. Kao razlog su naveli trenutačnu epidemiološku situaciju. On kao hrvatski branitelj, ratni vojni invalid, ima pravo na to. Zapravo, naše institucije, naša ministarstva krše zakone Republike Hrvatske. Zar to nije žalosno? Iako se u dokumentu Banožićevog ministarstva spominju epidemiološki razlozi, dobro upućeni tvrde da je ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved zajedno s vrhom MUP-a i MORH-a proteklih dana čak nekoliko puta mijenjao odluku o odavanju vojne počasti svome imenjaku i suborcu. I ministar jednoga, drugoga i trećega. I branitelja, i obrane, i ministarstva unutarnjih poslova. Oni su ga
za evropske interese žrtvovali. Nije u redu prema čovjeku, on je osuđen kako je osuđen. On je svoju kaznu služio, ali ono pravo mu elementarno ne može oduzeti koje ga pravo pripada. Hrvatska je njega žrtvovala kao i našeg generala Bobetka, kao i Slobodana Praljka, kao i Đuru Brodarca. Da ne bi se možda Pupovac naljutio. Isto su suđeni naši zrinski frankopani, pa je sa velikim odmakom vremena povijest pokazala da su oni sveci i sahranjeni su u katedrali u crkvi. Ko? Pupovac? Da nam on vodi politiku? Ako je to cijena toga, gospodo, to nije dobro. Paradoksalno je da je slanje počasne postrojbe na Mirogoj službeno odbilo ministarstvo, na čijem je čelu Mario Banožić, Plenkovićev libling, koji je baš ovog vikenda izabran za predsjednika HDZ-a u Vukovarsko-srijemskoj županiji, gdje je tu stranku 1990. godine osnivao upravo Tomislav Merčep. I nema čovjeka kome on nije pomogao i za koga nije stao. Ponosan sam što sam bio sa njim. Gospodine Josiću, bili ste danas, vidio sam vas sa vašim bratom Mirom, na posljednjem ispraćaju Tomislava Merčepa, bio je tamo i gradonačelnik Vukovara i zastupnik Domovinskog pokreta Ivan Penava. Kako ste vi kao njegovi suborci i kao ljudi koji su u krajnjoj liniji 90. godine rušili komunizam prije agresije na Vukovar u Vukovaru, doživjeli činjenicu da nije bilo zapravo vojne počasti danas za Merčepa na Mirogoju? Iskreno, žalosno je da se takve stvari događaju. On je po meni najzaslužniji za obranu Vukovara. Oni Blago Zadro su poslagali cjelokupnu obranu, znači samo nakon dolaska Dedakovića i Borkovića ta linija obrane je utvrđena, znači njih dvojica po meni su najzaslužniji za cjelokupnu obranu Vukovara i da nije bilo njih dvojice, vjerojatno Vukovar se ne bi toliko dugo i tako efikasno branio. A zašto nisu sahranjeni uz vojne počasti? Pa zato što jednostavno politika je takva, ako nisi puno glavac, ako ne klimaš glavom i ne digneš ruku kad ti neko kaže, naravno da si nepodoban. Njega su osudili po zapovjednoj dužnosti, zapovjednoj odgovornosti. Znamo svi i iz medija da je bilo govora, znači ne postoji niti jedno pisana zapovjed da je on naredio, da se zapovjedio da se bilo tko ubije. Niti je on sam izvršio bilo kakav zločin, ali on je osuđen po zapovjednoj dužnosti. Nažalost, neki drugi koji su trebali biti osuđeni po zapovjednoj dužnosti, njima se progleda kroz prste. Ja bih spomenuo gospodina Stanimirovića, koji je bio komandant SAO Krajine, znači saniteta SAO Krajine. Samim time kad je ušao u Vukovarsku bolnicu, on je po meni bio zapovjednik bolnice. Po njegovom zapovjednom odgovornošću ubijeno je 260 ranjenika. Nažalost, hrvatsko pravosuđe nikada nije našlo dovoljno dokaza niti volje, a politika je to sve stopirala da se njega osudi. Žalosno je da mi sudimo naše branitelje i ljude koji su zaslužni da danas uopće imamo hrvatsku državu, a oni koji su napadali državu izgleda da će oni biti sahranjeni uz vojne počasti. Mi ovdje imamo dokument, dragi gledatelji, objavili smo ga i u uvodnom prilogu iz kojeg se jasno vidi da razlozi, formalni barem razlog za odbijanje zahtjeva Gradskog ureda za branitelja da Merčep dobije vojnu počast prilikom posljednjeg ispraćaja. Dakle, to je odbijeno zbog, kažu, kao razlog stavljaju trenutačne epidemiološke mjere, odnosno situaciju. E sad, gospodine Miletiću, dajte mi vi to prokomentirajte. Znači, vidimo mnoge druge događaje na kojima se poštuje distanca i sve ostalo. Kasnije ćemo vidjeti u još nekim našim prilozima. Pa mogla je doći ta, mogli su doći i ti dečki iz Ministarstva obrane, biti na distanci, imati maske. Možda ih nije trebalo doći 10, moglo ih je doći 5 i sve bi bilo u redu. Je li zapravo, što vi zaključujete iz ovog? Da, evo, prije svega, mislim da je red da na današnji dan i posebno pozdravimo i sve branitelje koji su u one dane, evo kada je i Tomislav Merčep, dakle, dao jedan nevjerojatan svoj prilog, dakle, obrani Hrvatske, oslobođenju Hrvatske, evo da ih sad pozdravimo na poseban način i sve suborce
njegove, dakle s kojima sam i ja jednim dijelom dijelio ovoga ratišta, na gospićkom dijelu ratišta. I najbolje je možda već u samom prilogu ovdje rečeno da je čovjeku oduzeto ono jedno dostojanstvo i pravo koje je ono zadnje pravo koje mi svi imamo, dakle na koncu života kad praktički kao da ti nitko više ni ne može ništa oduzeti jer tvoj život je ovoga završio, ali način na koji se nekoga ispraća je poruka, dakle ne samo toj osobi, njegovoj obitelji, nego je poruka svima onima koji su u te dane sudjelovali u obrani. Ta poruka je ružna. Dakle, Tomislav Merčep je puno više od jednog događaja koji je sudski obilježen na jedan po meni sramotan način u kojemu nikada mu nije dokazano, čak na prvom ročištu i kada je bilo prvo suđenje samim počiniteljima, nije pozvan niti kao svjedok, niti je igdje bio naveden u jednome spisu da je ovoga bio na jedan način povezan sa tim zločinima. Onda ide, već što smo vidjeli, uigrana napad harenga različitih od udruga do pritisaka sa strane, gdje onda naša politička, nazovi elita, popušta i organizira se jedno suđenje na kojemu su mu, jedino što su mu mogli zapravo prišiti je onaj najniži oblik odgovornosti pravne, a to je da je on navodno mogao spriječiti, a da nije spriječio, ne znam, počinitelje koji su, ne samo oni, nego i svjedoci koji su sudjelovali na samome sudištu, dakle su svi unisono, dakle, govorili kako on s time apsolutno nema nikakve veze. I sada, dakle, Tomislav Merčep, koji je prekrasan otac, koji je predivan čovjek, ja sam njega upoznao sa 17 godina, on je nama tada na ratištu bio nešto kao i drugi otac. Čovjek koji kada je shvatio da smo, kako ste rekli u uvodu, da smo mi prevarili za godine, jer nas nikad ne bi ni pustili da idemo na ratište, da su znali da imamo 17 godina. On kad je to saznao, on je na poseban način nas izdvojio i svima je zapovjedio da nama ne smije ono past dlaka sa glave. A vi možete zamisliti kako je to izgledalo na prvoj crti bojišta u Gospiću, koji je tada po nekim procjenama branilo možda par stotina ljudi. Dakle, ono sam isto Tomo je jako puno doprinio i na svakom ratištu gdje se pojavio, napravio je preokret. I taj preokret nije uslijedio nakon nekog dugog vremena ili dugačkog nekakvog filozofiranja. On je već sutra dan su padale vojarne, oslobađan je bio teren koji je bio pod okupacijom. I naravno, ono što je možda i najveći njegov krimen je što je on bio jedna posebno jaka osoba i jaka ličnost koja se nije dala kontrolirati. I mislim da je to kod svih, ako pratite sve osobe koje su sudjelovale u Domovinskom ratu i koje nisu bile pod kontrolom, dakle koje je bilo nemoguće kontrolirati, koji su uživali ugled među svojim suborcima i više od svega koji su imali neprikosnovene rezultate. Dakle, ako imamo čovjeka koji organizira obranu Vukovara, imamo evo branitelje koji sami kažu i dan danas svjedoče da je to bilo ono temelj, dakle svega onoga što mi danas, evo i kad gledamo premijera i cijelu onu povorku ljudi koji dolaze radi tog simbola koji je nastao, Tomo Merčep je bio taj koji je bio onaj glavni kipar, arhitekt, dakle, te obrane. Došao je u Gospić, Gospić je obranjen. Nakon toga ide na Slavonsko ratište, preokreti tamo, dakle, Pakrac, Lipik. Nakon toga ono planirao je i akciju oslobađanja, proboja prema Vukovaru i tako dalje. Tri puta ranjen. I sada se taj jedan cijeli ljudski život svede na jako ružan način, na jednu presudu u kojoj ja osobno evo ne vidim nikakvu težinu i drago mi je da možemo evo i kroz ovu emisiju, ako ništa drugo, evo posvjedočiti i dati naše svjedočanstvo da se radi o jednoj izvanrednoj osobi. Gospodine Josiću, evo, nešto ste htjeli dodat, pa imam još jedno pitanje za... Pa ja ne mogu reći da sam razočaran u politiku što je se danas ovako dogodilo i što je se odigralo. Znači, politika nam priča priče, lažu, pričaju jedno, rade sasvim drugo i to mi je već poslalo, ja mislim, svim građanima Hrvatske je to poslalo normalno. Ja sam ogorčen na hrvatske branitelje. Da je SDP na vlasti u ovome trenutku i da je se dogodilo ovo danas što je se dogodilo, ja vjerujem da bi se sve udruge javile i bunile zašto je to tako odrađeno.
Danas smo vidjeli sprovod kakav je bio, sahranjen je bez ikakvih vojnih počasti i ja sam 100% siguran da se neće javiti niti jedna udruga, niti generalski zbor, niti udruga Gojko Šušak, a niti jedna udruga. Vidra, recimo. Neće se niko javiti, niko se neće pobuniti protiv toga, jer se ne smiju pobuniti, moraju šutiti, moraju. HDZ je na vlasti, HDZ-u se ne smije buniti, to je, ne znam ni ja, oni su svete krave. I zato više sam ogorčen i ljut na hrvatske branitelje zbog ovakve situacije nego na političare. Političarima je to posao da pričaju jedno, da rade sasvim drugo. Međutim, zašto branitelji jedno pričaju, a rade sasvim drugo? Vidio sam tamo neke od njih i iz generalskog zbora. Vidio sam čak, mislim, jednog ili dva zastupnika HDZ-a. Neću ih sad tu imenovati jer je ovo pijetetna emisija, ali skrivali su se iza maski da ih ne bi. Jedan je iz Varaždina onako zbrisao brzo da ga slučajno ne snimimo. Pa šta se oni boje? Pa šta su dolazili na sprovod ako se skrivaju? Šta se boje? Čega se boje? Pa nažalost izgleda da je pripadnost nekakvoj stranci glavno mjerilo u ovome društvu. Znači, žalosno je da je tako. Čovjeka ili poštuješ ili ne poštuješ zbog toga što je radio ili ne znam ni ja. Ako je čovjek zaslužio da mu se dođe na sprovod, treba mu doći. Ako nije, ne treba. Ali skrivat se pod nekakvim maskama ili sakrivat se iza nekakvih ljudi, svejedno je žalosno. Ne znam tko to i kojoj stranci ne odgovara i koja ima bilo što protiv imena Tomislava Merčepa. Ja sam to ponovio do sada 100 puta i ponovit ću ako treba još 100 puta, da nije bilo Blage, da nije bilo Merčepa i da nije bilo još takvih pojedinaca, Vukovar se ne bi branio ni 10 dana. Gospodine Miletiću, prije nego se vratimo, ja inzistiram na odgovor na ovo pitanje oko dokumenta. Dajte malo ispričajte gledateljima. Vi ste sa 17 godina išli u rat i šta ste onda na Borongaju ste bili kad je se oslobađala vojarna od JNA? Znači, mi smo najprije... Kako ste završili u Gospiću? Pa evo, mi smo se odlučili javiti taj... To je bio, ja mislim da je bio ili 14. ili 15. je bio rujena 1991. I mi smo došli u Vukovarsku, tamo je smo čuli da Tomislav Merčep pokuplja dragovoljce i sreli smo se s njime na ulaznim stepenicama. I on je onako rekao, dobro momci, šta treba, šta, o čemu se radi, pa evo mi bi se prijavili u vašu postrojbu, odlično, danas idemo u Gospić, dođite u Šimunsku. I sad mi smo se pogledali i nemaš sad si rekao da ćeš doći, ideš kod kuće, sad moraš nešto objasniti, sad kud ideš. Ja sam nešto se izmotavao, bio da idemo na neku pripremu, da ćemo, ne znam, imati nekakve vježbe ili nešto. Neki nisu i ništa rekli, bilo nas je 8 prijatelja, dakle cijelo naše društvo zapravo koje se tada družilo. I mi smo se pojavili u Šimunskoj i tamo je, dakle, u roku od nekoliko sati smo mi bili već u ovim transporterima koji su bili posebno napravljeni za tu borbu i za odlazak na Gospićko ratište i tamo smo završili. Cijelu noć se je putovalo radi mjera, dakle, da se to ne primijeti ta kolona koja je išla i ona je negdje, mislim da je 16. rujna, da se je došlo preko Karlobaga, se je došlo gore za Gospić. Htio bih evo ovdje možda samo reći, tko nije vidio kako je izgledalo ratište tih dana, on teško može razumjeti bilo koga i bilo koju situaciju koja se događala u to vrijeme. Dakle, tada nije bio natječaj za balerine ili za ljude koji danas, kada sam čitao, recimo, postoje različiti kolumnisti koji njega opisuju kao nekakvog smiješnog čovjek čuljka iz kombinata Borovo. Ali zapravo je to, upravo to je zapravo prekrasna priča kako jedan običan čovjek iz jednog kombinata, iz jednog malog grada kao što je bio Vukovar, kako odjedanput postane nevjerojatan, hrabar junak na ratištu, netko ko organizira obranu cijelog jednog grada, ne samo svoga grada, nego, dakle, njemu nije bio problem otići i organizirati obrane i drugih gradova po Hrvatskoj. Nikada mi nismo, evo kad smo bili u njegovoj blizini, zapravo nisi mogao osjetiti strah. On je nosio jednu nevjerojatnu karizmu. On je unosio taj jedan
mir, jednu hrabrost unese u ljude, jer sve ono što se tebi možda čini na početku neke akcije da je nemoguće. Dakle, on ide, on krene, on ide prvi. I da, nakon nekoliko sati neprijatelj je odbačen. Dakle, nekako to su bili... Šta bi bilo da je pao Gospić? Evo, samo da znaju ove nove generacije. Gospić je bio praktički pred padom prije nego što je Merčep došao tamo. Jednako, da. Pala su neka sela uokolo Gospića, pao je Lovinac. Dakle, oni su već imali... Jako su bili utvrđeni oko metka. Dakle, čitav taj medački džep su držali. Vojarne su bile raspoređene uokolo Gospića. Dakle, s time gubite cijeli trbuh Hrvatske. Dakle, to presjecanje bi bilo vrlo izgledno. Dakle, jednako kao što je Vukovar strateški bio važan na istoku Hrvatske. Dakle, tu je Gospić igrao iznimno veliku ulogu i njegovim dolaskom zapravo je to ne samo zaustavljeno, nego je padom vojarni i osvajanjem, dakle, to je ogromne količine, dakle, i tog ratnog naoružanja koje je tada u tim akcijama se dobilo, po mojoj procjeni negdje vjerojatno ili četvrtina ili trećina Hrvatske je bila opskrbljena. Dakle, to je, znam sigurno, za četvrtu gardijsku. Mi smo osobno bili sudjelovali, ne znam, u tim pripremama tih transporta i tako dalje. Dakle, to je, evo, želio bi to naglasiti svaki puta, evo, ako ću imati priliku nešto reći u ovoj emisiji. Dakle, to je jedan iznimno hrabar čovjek i gospodine Josiću, evo da nam ne pobjegne vrijeme, opet će me ljudi špotati zato što prekidam, ali šta ću, nemamo puno vremena. Dva datuma me zanimaju iz Vukovara. 10.3. čini mi se 91. postrojavanje dragovoljaca pod komandom Merčepa u Bogdanovcima i čini mi se 4. srpnja oslobađanje Borova naselja. Pa po meni dva iznimno važna datuma u povijesti obrane Vukovara. 10.3. je trebalo smoći snage i otići se postrojiti. Znači, ja mislim da je negdje oko 2.500-3.000 ljudi je u Bogdanovcima. Zašto u Bogdanovcima? Zato što su Bogdanovci čisto hrvatsko selo i znali smo svi da tamo nećemo imati problema, jer da je se tako nešto organiziralo u Vukovaru, vjerojatno bi bilo velikih problema. Znači, kao prvo, trebalo je i sazvati takav sastanak i okupiti sve te ljude. Znači, po meni to je bilo neko prvo postrojavanje buduće 204. brigade. Znači, svaka čast i onim ljudima koji su došli, se postrojili tamo, nenaoružani, a i onima koji su organizirali i to postrojavanje, a kasnije i samu obranu grada. A 4.7. Kakva je bila uloga Tomislava Merčepa u postrojavanju? On je organizator bio toga svega, znači on je organizirao to postrojavanje nenaoružanih odreda. Isto kao i 4.7. Krešo je upravo spomenuo što bi se dogodilo da je Gospić i taj dio da je presječen. E sad možete zamisliti što bi se dogodilo. Što bi se dogodilo u obrani Vukovara da nije bilo 4.7. Po meni je to najznačajniji datum u cijelo, iako svi kažu da je rat počeo u Vukovaru, ne znam, krajem 8. mjeseca, i iako smo mi imali u 6. mjesecu ranjeni, pa da ne spominjem i 2.5. i ne znam ni ja barikade i straže prije toga, ali ajde da kažemo 4.7. znači da su kojim slučajem srpske snage zauzele Borovo naselje, ostao bi samo onaj mali dio Vukovara i ja opet vjerujem da se Vukovar ne bi uspio braniti niti jedan dana. Znači, po meni, on je i tada shvatio kakva je situacija, u kakvoj se situaciji nalazimo. Raznih provokacija je bilo, od puštanja razne glazbe, od pucanja, od ne znam nija svega, i 4.7. je taj dio oslobođen. Po meni, najbitniji dan, iako je i tada bilo i na našoj strani ranjeni, na njihovoj strani je bilo mrtvih. Po meni, iako svi kažu da nije bilo nikakvih ratnih djelovanja u Vukovaru, bilo ih je i prije kraja 8. mjeseca. Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti što o svemu kaže Merčepov prijatelj i suborac general Branimir Glavaš sa ratnim zapovjednikom obrane Osijeka. Ekskluzivno je razgovarala naša Andreja Jelena Barišić. Tomislava Merčepa sam upoznao na Silvestrovo 1989. godine u Šarengradu prigodom osnivanja Hrvatske demokratske zajednice kao prvom temeljnom ogranku HDZ-a na prostoru današnje Vukovarsko-srijemske županije. I od tad datira naše prijateljstvo, pa evo sve do ovoga trenutka dok nije ispraćen na posljednji počinak.
Koje su po vama Merčepove ključne ratne zasluge? Merčepove ratne zasluge su neupitne i nedvojbene. Krenit ću od 1990. godine, nakon prvih demokratskih izbora, kada je srušen stari komunistički režim. Praktično već u lipnju, srpnju, mjesecu u kolovozu i pojavom velikosrpskih barikada na Krimskom području, pa i nešto kasnije i u Slavoniji, Merčep je organizirao obranu ne samo vukovarskog područja, već tog dijela istočne Slavonije. Surađivali smo od prvoga dana i imao je jako dobar osjećaj i procjenu razvoja budućih događaja na istoku Hrvatske, odnosno nije uopće bilo dvojbeno i upitno za njega da će vrlo brzo doći do otvorene, oružane velikosrpske agresije sa namjerom da se osvoji i okupira barem dio Hrvatske na Šešeljevoj liniji Virovitica-Karlovac-Karlobag. Kako komentirate nepravdu koja mu je nanesena i tko je za to odgovoran? Tomislav Merčep je primjer žrtve i svih nepravdi koje su u proteklih 25 godina nanošene populaciji hrvatskih branitelja. On je najklasičniji primjer. Mislim da nema boljeg primjera. On simbolizira svu tu nepravdu koja je se reflektirala na tu braniteljsku populaciju u posljednjih 25 godina. Tomislav Merčep je nedvojbeno heroj Domovinskog rata, tu nema nikakve dileme, bez obzira što se maše nekakvom danas pravomoćnom presudom da je odgovoran za nekakve ratne zločine. On je heroj Domovinskog rata, rame uz rame pokojnom generalu Blagi Zadri. Blago Zadro, za razliku od Tomislava Merčepa, je imao životnu sreću i on osobno i njegova obitelj da je položio svoj život u temelje Hrvatske države u listopadu 1991. godine. Da je Blago Zadro preživio velikosrpsku agresiju, budite sigurni i uvjereni da bi rame uz rame sa Tomislavom Merčepom bio suđen, da bi rame uz rame svih drugih hrvatskih branitelja, prepoznatljivi u pojedinim dijelovima Hrvatske, bio suđen i presuđen kao ratni zločinac. I danas ne bi bio heroj Blago Zadro i služio za dnevno političke predstave političkih struktura i spominjanje Blage Zadre kao heroja Domovinskog rata. Imao je sreću, kažem, što je poginuo i što će ga Hrvatska u budućnosti pamtiti kao heroja, što je uistinu i bio. Ali ja mogu to najbolje reći, jer sam prošao sličan put Tomislavu Merčepu, da je Blago Zadro preživio, dobio bi najmanje 10 godina zatvora i bio bi zatočenik hrvatskih kazamata, a ne daj Bože da mu se dogodilo ovo što se dogodilo Tomislavu Merčepu, dakle nakon osluženja pod navodnicima kazne, političkih sudova i političkih presuda, završio bi kao ratni zločinac. Merčep je pokopan bez vojnih počasti. Što mislite o tome? To je sramota hrvatske vlasti, aktualne hrvatske vlasti i općenito hrvatske države, ne samo ove aktualne vlade. Ovo obrazloženje i objašnjenje da zbog epidemioloških razloga neće biti počasne paljbe, to je sramno i sramotno od strane aktualne hrvatske vlade, sramno i sramotno od ministra obrane kojim je Merčep stvarao hrvatsku državu i sramno i sramotno i od našeg suborca ministra Medveda. Mislim da nije smio popustiti ovoga trenutka i da je ovdje morao biti počasni vod, da se ispali počasni plotun kada odlazi heroj Domovinskog rata, simbol Domovinskog rata u istočnoj Hrvatskoj. Pa ako su epidemiološki uvjeti takvi, pa nije morao biti pun vod, moglo je biti pola voda, moglo je biti pet hrvatskih vojnika sa pet pušaka uz distancu i na taj način bi Hrvatska bi mu barem simbolično odala počast, što je uistinu i zaslužio. Gospodine Glavaš, hvala vam. Hvala i vama. Eto, ja bih vas zamolio da prokomentirate riječi generala Glavaša. Gospodine Miletiću.
Pa ovo je točno, evo, dakle, general Glavaš je ovo jako dobro rekao. Mi možemo, evo, hipotetski postaviti pitanje našim gledateljima i mislim da svi bi u velikoj većini znali odgovoriti na pitanje da je danas bio sprovod nekoga iz SDSS-a, da je, recimo, ne znam, bio ovoga bilo tko ko je politički važan sada i o kome ovisi ili, ne znam, je bitan opstanak vlade na čelu sa Andrejem Plenkovićem, da bi danas ono ne jedan, pet vodova bi bilo gore. Dakle, to bi bile sve moguće ceremonije, našlo bi se načina. Znate, narod kaže, kad nešto hoćeš, nađeš način, kad nešto ne želiš, nađeš opravdanje, izgovor. Zato sam vas pitao o ovom dokumentu. Zapravo, naš izvor, isti onaj koji nam je dostavio dokument, tvrdi da je gospodin Medved zapravo dva ili tri dana mijenjao odluke. Oni su kao, moramo to u tišini, nemojte, nije zgodno. Što će reći Pupovac, to je rekao, idemo u prilogu. Vi ste bili savjetnik Tome Medveda. I onda kada je Ivan Penava napustio Plenkovićevu stranku, odjedanput su svi ljudi Penavini, ajmo to tako reći, vi ste njegov čovjek, eliminirani, izbačeni iz ministarstva hrvatskih branitelja. Postoje njihovi i neki drugi hrvatski branitelji. Jednostavno nisi podoban i moraš se maknuti, ali politici to ne odgovara. Ja bih samo ovo se vratio na ovo što je general Glavaš govorio. Znači, što se tiče i Blage Zadre, ja sam to i u više navrata javno rekao da je kojim slučajem ostao živ, vjerojatno bi ga hrvatska država teretila i progonila. Tako se hrvatska država odnosi prema svojim herojima i treba nas sve skupa biti sram. Da, znači, ovdje, dajte mi odgovor. Kako vi komentirate ovo ponašanje? Pa ovo je jasno. Znači, dakle, Miodrag Demo, da pojasnim gledateljima. Miodrag Demo, koji je, dakle, pročelnik gradskog ureda za branitelje, mislim, gospodin Bandić, šta god tko misli o njemu, je časno postupio i došao na posljednji ispraćaj Tomislava Merčepa. I sad, dakle, Miodrag Demo kaže krivi su i ministar Banožić i vrh ministarstva unutarnjih poslova, jer je bio i u MUP-u Merčep i, dakle, nedvojbeno potpredsjednik vlade, vrhovnog komandanta Plenkovića, Medved. Ova odluka nema apsolutno nikakve veze sa onime što piše u ovom dokumentu, zato što smo mi svjedoci da su se sada vrlo lijepo dogovarali predstavnici SDSS-a i vlade, dakle HDZ-a, kad je trebalo ići na ova ili onu komemoraciju, tada im nije smetala niti korona, niti im je smetao bilo koji drugi razlog. Dakle, ovo je jedan ovako izgovor, jedna forma da se izbjegne zapravo ona politička istina, to je da se pokušava odmaknuti hrvatsku državu od Tomislava Merčepa, da se pokušava kompletnu tu istinu o njemu pretvoriti u ono što je pokušano kroz ove insinuacije i kroz sam taj sudski proces i sve ono što je protiv njega bilo govoreno i imputirano mu, iako ponavljam, dakle, i tijekom samog procesa... Što je s Aleksandrom Zec? To su dosta spominjali. Što vi kažete na to? Ma gledajte, svaka nevina žrtva ili svaka ubijena osoba koja je ubijena, a da nije to bilo u ratnim djelovanjima, da je to bilo između, ne znam, dvije vojske koje se bore, dakle, naravno da nitko ovoga zdrav, normalan, da neće opravdavati bilo koji zločin, bilo koje vrste. No poanta je od 402 djece kojih je poginulo u Domovinskom ratu i za koje niti jedno ime se ne zna u hrvatskoj javnosti i neće se snimiti, ne znam, niti će se raditi kazališne predstave. Izdvojeno je jedno ime, tragično, dakle, ubijene, i to jest zločin koji zaslužuje kao takav svaku osudu, ali izdvojeno je to jedno ime i pokušalo se napraviti jedan cijeli mit od tog jednog događaja, zanemarujući i sve ovu drugu djecu koja su stradala, dakle 402 djece koje je ubijeno tijekom Domovinskog rata. Mi na samome Vukovarskom ratištu smo imali slučaj kojega ste i vi u Bujici obradili. Imamo slučajeve djece koja su ubijena od službi, dakle, jugoslavenskih. Mislite, dakle, na Rozemari Ševo i na Martinu Štefančić. Dakle, tako je, Martina Štefančić, gdje
Dan danas niti ne postoji nikakva želja niti volja da se pronađu počinitelji, iako ovoga među vrlo vjerojatno i ono što je znao i u razgovorima s nama i Tomislav spominjati, dakle postoje ljudi koji su i danas živi na području Vukovara koji bi mogli ne samo te istine otkriti, nego i gdje su pokopani brojni ljudi za kojima se još uvijek traga i brojne druge neke istine, ali izdvoji se jedan primjer i na njemu se gradi jedan mit gdje se stalno mi moramo kao Hrvati opravdavati zašto smo se branili. Nama se nameće uvijek neka stigma. Mi smo uvijek ono nešto predznak minus i kao takvoga ono te pokušava, dakle, smjestiti u taj jedan koš. I ja se slažem, ovo što je rekao Tomislav, dakle, da je kojim slučajem Blago preživio Vukovar, on bi bio u vrlo nezgodnoj situaciji, zato što je on po svojim stavovima, po karakteru, bio vrlo sličan Tomislavu Merčepu. Dakle, i on je bio čovjek koji se nije dao kontrolirati. Upravo takvi zapovjednici su mogli iznijeti najbolje rezultate, baš zato što su znali što treba u određenom trenutku, prepoznavali su što je potrebno napraviti i nisu slušali upute koje su možda i mogle iz političkih ili ovih drugih nekih razloga navoditi stvari na ratištu na neki drugi način. Dakle, oni su beskompromisni bili. Nisu slušali Josipa Manolića i Perkovića. Evo, kratak odgovor na to vaše pitanje. Znači, po pitanju upita. Pa svi znamo da je HDZ u koaliciji sa SDSS-om. Znači, ako dođe bilo ko, Merčep je osuđen kao ratni zločinac, ovako ili onako, sad nećemo ulaziti u detalje, svi mi znamo kako je osuđen. Znači, da je bilo ko, da je imao visoke vojne počasti, da je bilo ko došao iz vlade, da je bilo ko došao od visokih dužnosnicima, SDSS ne bi im to odgovaralo, zamjerili bi se svom koalicijskom partneru i ne bi im ta pomirba koju sada toliko promoviraju, ne bi to dalje moglo ići i jednostavno iz tih razloga su pristali na ovaj ustupak da se to sahrani ovako, da ne bi ljutili svoje koalicijske partnere. Idemo sad vidjeti još neke reakcije. Bilo je svakakvih reakcija. Jedna od njih je i reakcija notornog Bojana Glavaševića. Pogledajte, ja se ispričavam obitelji Merčep, ispričavam se svim ljudima koji vjeruju u Boga i koji su normalni i upozoravam da mlađi od 16 godina ne moraju ovo ni slušati, ali eto, da čujemo što je on napisao, čini mi se, na društvenim mrežama o Tomislavu Merčepu. Umro je osuđeni ratni zločinac Tomislav Merčep, smrću neusporedivo milosrdnijom od one koju je namijenio nedužnim civilima, za čije mučenje i ubojstva je osuđen. Njegovim odlaskom svijet je postao malo bolje mjesto, za neke zlotvore i pakao preblaga kazna. Bojan Glavašević. Eto, gospodine Josiću, vi ste iz Vukovara. Kako su Vukovarci doživjeli ovakvu objavu Bojana Glavaševića? Pa nas ništa više ne čudi po tom pitanju. Čuli smo puno puta i žalosno je uopće da trošimo vrijeme o njemu i da pričamo. Žalosno je u toj cijeloj priči da, koliko ja imam informaciju, upravo je Tomislav Merčep postavio za urednika Sinišu Glavaševića. Znači, Siniša je bio da gradi na radiju, nije imao nekako... Hrvatski radio Vukovar. Tako je. I Tomislav Merčep ga je postavio za urednika, a to je vjerojatno hvala za to što je promovirao njegovog tatu, pa je se zahvalio na ovaj način. Možete mi vi prokomentirati ovo licemjerstvo Bojana Glavaševića? Tamo je, vidjeli smo jednu fotografiju, objavio je Hrvatski tjednik u Novom broju, rukoljuba, a kad onda ovakav jedan nekrofilski post, ima i drugih medijskih junaka koji se po noći napiju pa onda ili nešto drugo rade, pa recimo Zlatko Gal, to je nekakav, šta ja znam šta je on uopće, uglavnom taj Pjetlić Gal kaže: nisam se nikad radovao ničijoj smrti, no izgleda je kozmička pravda ipak funkcionalnija od ovo zemaljske. Evo, Hrvati iz Dalmacije, Merčep branio Gospić, a Pjetlići Galovi ovako pišu. Što vi kažete? Pa ovo je monstruozna izjava i tekst koji u koliko god slojeva da sad to idete promatrati je praktički nevjerojatno. Dakle, prva stvar, ako krenemo od činjeničnog stanja, dakle, u presudi nigdje nije Tomislav Merčep nekoga slao, niti je nekome radio to što njemu imputira Bojan Glavašević. Dakle, na to je i reagirao bio poznati odvjetnik koji je branio naše generale i pri Haškome sudu.
gdje je ušao u raspravu s njime i pokušao mu je tako i pokušao mu je to objasniti, ali to očito nije išlo. Ali gledajte, to je taj pokušaj da se prije svega dehumanizira jedna osoba. Nas kršćanska vjera uči, dakle, ti možeš imati neke događaje u životu u kojima ćeš ti, iako se to kod njega ne odnosi, jer on to nije počinio, dakle, ali da i počiniš neki zločin. Dakle, ti za svaki pojedinačni zločin ćeš odgovarati. Dakle, taj zločin je nešto od čega se ograđuješ, ali se od osobe nikada ne ograđuješ. Dakle, nikada se ne ograđuješ od čovjeka kao takvoga i nikada cijeli jedan život ne možeš stisnuti, zipati u jedan događaj da bi rekao za bilo koga na ovome svijetu, ne znam, ono, evo, sretan protiv, sam. Čin protiv, dakle, Boga, ovo je, to je protu ovo je prvo, ovo je protu ljudski, protu, dakle, to zapravo otkrije, to je žalosno je da ljudi koji se nalaze u političkom prostoru, koji imaju evo i moć, ne znam, da utječu na političke odluke, dakle, i saborski zastupnik i ne znam što sve nije. Dakle, da netko promovira ovu jednu protuljudsku, protudemokratsku, protu kako god hoćete, humanu jednu ideju ismijavanja nečije smrti. Dakle, na to se nadovezuju i gledajte, i to dolazi iz jednoga kruga koji se voli definirati pred javnošću, da su oni promicatelji tolerancije, pravde, otvorenoga društva. Dakle, oni će biti ti koji stalno nas prozivaju da smo mi ti koji smo protiv ljudskih prava, da smo mi ti koji to ugrožavamo, a zapravo iz ovog jednog teksta vi vidite jednu destiliranu mržnju. Dakle, kako biste vi mogli ovako nešto napisati za bilo koga? On je mogao reći, ne znam, čovjek je organizirao obranu grada, napravio je, ne znam, jasno, ako je sudjelovao u nečemu, u nekoj presudi, ne znam, ako mu je nešto utvrđeno, u redu, ali ne mogu poništiti cijeli ljudski život. Iako ja i dalje tvrdim, dakle, evo i tvrdit ću tijekom cijele ove današnje emisije i gdje god dođem, dakle, Tomislav Merčep i to naši slušatelji i gledatelji trebaju znati, dakle, nikada nije naredio, niti je sudjelovao u niti jednom zločinu protiv niti jedne civilne žrtve. Niti jedne. Smo, već ste to rekli. Međutim, puno je više onih normalnih reakcija, da tako kažem. Naša ekipa bila je i u koloni sjećanja u Vukovaru, dan kasnije u Borovu naselju, pa smo tamo na Trpinjskoj cesti razgovarali sa prijateljima i suborcima Tomislava Merčepa, da sad čujemo što Trpinjska cesta, ljudi koji su ga poznavali, kažu o njemu. Tomislav Merčep je bio nukleus stvaranja HDZ-a i osnutka obrane Borova naselja, na kraju i Vukovara. Ja sam bio ponosan što poznao gospodina Tomislava Merčepa. To je bio prvi zapovjednik obrane grada Vukovara, zajedno sa poklonim Blagom Zadrom, našim generalom. Da nije njega bilo i takih nekih, ne bi bilo ni ove zemlje naše. Velik čovjek na prvom mjestu, velik Hrvat, velik katolik. Tomica Merčep je bio naš susjed, naš prijatelj iz istog kraja. Odrasli smo skupa, živjeli, radili u ovom našem kvartu. Pa ja mogu samo reći da je to jedan veliki čovjek koji je bez njega i bez Blage Zadre sigurno obrana Vukovara ne bi bila takva kakva jeste, znači kapa do poda. Hrvatska mu je bila svetinja i Hrvatska je stvarno puno izgubila sa njegovom smrću. Čovjek koji je donio ključne odluke za obranu grada Vukovara, donio odluku da se naselje Lušac oslobodi od tih terorista. Čovjek veličina sam za sebe. Kad se budila naša ideja i kad je trebalo to ostvariti, ali legalnim putem, izborima i svim tim, Tomica je bio začetnik. Isto tako, 7.4. donio odluku da se Borovo naselje očisti od tih terorista koji su uznemiravali stanovništvo tijekom 1991. godine. O takvom velikom čovjeku ne može se ukratko ništa reći, ali možemo reći da je bio veliki čovjek, veliki Hrvat, veliki domoljub, neko ko je Hrvatsku imao na prvom mjestu ispred najvjerojatnije i obitelji i svega. Iako je niski rastom čovjek, ali imao je glas, imao je mogućnost da izrazi šta osjeća i da povede ljude. Da nije bilo njega i takvi kao što je on, ne bi stvarno bilo nas danas.
To mu je, ako išta bio, bio je velik čovjek, kriminalac nikad nije bio. Evo, nažalost, tragično je preminuo, nezasluženo osuđen. Nepravedno što je bio toliko dugo u zatvoru, što mu naši nisu pomogli ni hrvatska vlada, ni predsjednik, trebali su čovjeka pomilovati, jer je čovjek bio bolestan. Kažu da se država odnosi prema svojim ljudima kao maćeha, to je se najbolje vidjelo za ovog primjera. On je i živio Hrvatsku i bio je veliki vjernik i veliki patriota i veliki heroj i, evo, nažalost, kažem, završio je tako kako je završio, nezasluženo osuđen za zločine koje nije on počinio. Velika nepravda je učinjena i sa političke strane i sa moralne strane. Ako i danas hoćemo pitati ko je zaslužan za i ko je najviše dao u ovome našem obrambenom ratu, trebamo pitati Srbe. Oni su jako znali dobro detektirati koje su osobe i koji su ljudi po svom habitusu i po svom djelovanju bili ono što su bili. Ponosim se i ponovo kažem i dičim se što sam poznao tog čovjeka. I jako mi je žao što umro i izdaljujem saučešće od obitelji Hodak, gospođi Marini i njegovom tri sina što ih ja znam. Gospodine Merčep, evo, narod jedno, Merčep, gospodine Josić, malo sam potresen, oprostite. Narod jedno, a državni vrh ništa. Je li vas iznenadilo da je izostala reakcija ljudi koji su zapravo u HDZ-u, koje je Merčep osnivao? Počast mu je uskratilo ministarstvo na čijem je čelu Mario Banožić. Taj Banožić, taj lik za kojeg 57% Hrvata ni ne zna da postoji, zapravo je na čelu HDZ-a u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Sad je paradoks da je tamo HDZ upravo osnivao Tomislav Merčep i ovaj mu sad brani počasnu paljbu, na primjer. Ja nisam danas vidio nikoga ni iz HDZ-a grada Vukovara, ni od županije. Znači, samim time sve smo odgovorili. Nitko od njih nije bio. Iako moram spomenuti, zadnji put kad je bio onaj sastanak u Vukovar, kad su došli Nikola Mažar, Zvonko Milas, Tomo Medved i ne znam ko je sve došao u toj delegaciji u Vukovar, kad je Penava i cijela ekipa napustila HDZ. Oni su neke druge pozdravljali kao utemeljitelje HDZ-a. Iako su ti utemeljitelji HDZ-a bili 91. 90. godine na listi SDP-a. Njih se pozdravlja kao utemeljitelje HDZ-a. Ja vjerujem da neki možda ni ne znaju da je on bio taj utemeljitelj, da su utemeljitelji neki drugi, pa se njih pozdravlja kao utemeljitelj. Normalna povijest. Tako je. To je nova povijest. Pišemo novu povijest. Ja se nadam da će naša djeca ipak zapamtiti sve ovo što smo mi govorili i da će znati tko je stvarao to. A jel, ako ćemo slušati ove Facebook ratnike koje ste malo prije spominjali, ti Facebook ratnici sigurno neće braniti državu ako dođe ponovo do nekog. Opet ćemo tražiti, pitati gdje je Merčep, gdje je Blago Zadro, gdje je onaj. Nećemo pitati ni gdje je Glavašević, ni gdje je Gal, ni gdje je, ne znam, četvrti ili peti. Jer ti vam se sigurno neće uključiti. Ni Milanović, u obranu. Ni Plenković. Tako je. Pa oni ni... Pa ajmo reći ovako, do sada još nikada niti jedan hrvatski branitelj nije bio niti predsjednik vlade, niti predsjednik sabora, niti predsjednik države. A od time, dosta. Sa time smo sve rekli. Idemo na reklame. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Hrvatski tjednik u novom broju objavljuje ekskluzivno Mesićevi kontakti sa srpskom agenturom u Hrvatskoj, za koga je ponavljao laži u Vukovaru.
Ko je Tomislava Merčepa otjerao u smrt? Hrvatski tjednik ima dokumente koji potvrđuju da je Merčep osuđen bez ijednog dokaza. Sramota zvana Bojan Glavašević. Ulizivao se Merčepu, a sada se raduje njegovoj smrti. Ratnik Strpinske ceste protiv fudbalera iz Borova Sela. Stipe Majić Pipe tužio Sinišu Mihajlovića. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Od četvrtka na kioscima. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gospodine Miletiću, pitanje zapravo za oba dvojicu. Kada je Tomi Merčepu preminula majka, on je tada bio u zatvoru, bolestan, međutim nisu mu dopustili da ide na posljednji ispraćaj svoje mame, sada nije bilo počasne paljbe. Što nam to govori? Pa to je jako žalosno i znate, kad krene gaženje, onda se gazi očito do kraja. Dio njegove, a vjerojatno možda i cjelokupno njegovo zdravstveno stanje je uslijed svih tih događaja tako nekako je to i kronološki išlo. Dakle, on je bio načetoga zdravlja, ne znam, i tijekom samih tih postupaka koji su trajali nezapamćeno isto dugo, to razvlačenje, nasilno traženje dokaza tamo gdje ih nije bilo. I onda sama presuda koja nije bilo dovoljno to što praktički u samoj presudi i nemaš što, nego imaš neku rečenicu, ne znam, mogao je, a nije, spriječio. I onda na kraju, ne znam, sudac Vrhovnog suda govori da je bio s krive strane povijesti, dakle još ga se ide ponižavati. Tako da nemam ništa drugo reći nego da je ovo izrazito žalosno. Dakle, svaki zatvorenik, počinitelj, pa sve da je napravio koje god, dakle, zločin, on ima ono nekakve temeljne ljudske se ostave stvari, ne znam, ako je u pitanju smrt roditelja ili bilo što drugo, uvijek se može. Gledali smo mi kroz povijest da su ovi osuđenici koji su pljačkali Hrvatsku odlazili, ne samo da su igrali golf, neki da su izlazili vikendima van, dakle, ali kada je bio u pitanju Tomislav Merčep, dakle, tu se na izrazito brutalan način gazilo i kao da se htjelo zapravo dodatno njega iznutra urušavati kao čovjeka. Ono što je također zanimljivo, zanimljiva je ta simbolika, dragi gledatelji. Merčep je preminuo baš na dan kada su neki drugi vence bacali u Dunav i sad taj venac je vjencem laži nazvao Pater Ike Mandurić. Da čujemo što je on napisao na društvenim mrežama. Vijenac laži. Dunav ga nije htio. Rekao je da u njemu nije bilo takvih. I da ga nema kome dati. I da ga neće. Pa ispljunuo vijenac laži u prvo blato sa strane. Pater Ike Mandurić. Gospodine Josiću, Pater Ike uvijek uz branitelje i uz istinu. Je li ovo bio, ja ću se poslužiti stranim jezikom, venac laži? Pa naravno. Nažalost, političari ovi danas koji nas vode vjeruju u to što Pupovac govori. Ja bih volio samo, iako je žalosno, opet ću spomenuti, kaže se da je rat u Vukovaru počeo 24.8. Znači, počelo je otvoreni sukob, što bi rekli, raspašoje. Ali i prije toga je bilo ratnih djelovanja. Ali, ja bih volio pitati da li je problem je što mi nemamo vojne sudove, što civilni sudovi sude. Ja bih sad volio pitati, da imamo vojni sud, da li je netko koji je imao radio stanicu, koji je dojavljivao u Borovo Selo ili u Trpinju ili u Negoslavce, i oni su nas odande granitirali po tim koordinatama koje su im davali, da li je to civil? Da li je to civilna žrtva rata ili je taj čovjek sudjelovao u ratnom zločinu? Da li je neko koji je imao snajper, da li je on civil ili on
djelovao protiv branitelja u gradu Vukovaru. Tako da o tim srpskim civilima kojim priča Pupovac, o tome se da jako puno pričati. Ja sam vidio srpske civile koje su imali dva redenika na sebi i garonju, znači mitraljez M43. Znači, ja ne bi tvrdio da su to srpski civili, Srbi će uvijek tvrditi srpski civili, oni iskrivljavaju povijest, mi imamo vladajuće koji im vjeruju i koji se tome priklone i, nažalost, sami sebi iskrivljamo povijest. Za kraj vidjet ćemo dirljive scene sa zagrebačkog Mirogoja. Tomislav Merčep pokopan je prigodno uz Sudemi. Plotuni koje ste čuli, nažalost, nisu se mogli čuti na Mirogoju, ali eto, mi smo ih umontirali u ovaj prilog jer smo smatrali da je to u redu. Ovim putem u svoje osobno ime, ime redakcije Bujice, još jedan put iskazujem najiskreniju sućut obitelji Merčep, supruzi Marini, sinovima Krešimiru i Domagoju, čerki Teni, unuci Magdaleni i svim njegovim prijateljima, suborcima, velikoj divnoj obitelji. Dvije riječi za kraj, ali doslovce dvije riječi, molim vas, evo, Tomo i Krešo. Pa lako mu hrvatska gruda koju je toliko volio i nadam se da se sad nalazi na bolje mjesto. Ponosan sam što sam poznavao i bio suborac velikoga heroja i viteza hrvatskoga Tomislava Merčepa. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Za kraj kratka obavijest, povodom prve godišnjice pokoja generala Slobodana Praljka u Zagrebačkoj Dubravi u nedjelju će biti sveta misa zadušnica u crkvi bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije Franjevačkog samostana u 18 sati u nedjelju 29. studenog. Pozivaju vas hrvatski branitelji. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.